bez cenzure. Kritičko mišljenje i analiza, promišljanje stvarnosti. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Bez cenzure, samo u programu Quirinus radija. U današnjoj emisiji Bez cenzure dva gosta, Ivica Rendulić i Ivan Mlinarić, obojica iz Hrvatskih laburista, Stranke rada, Gradske organizacije Sisak, obojica gradski vijećnici u Gradskom vijeću grada Siska. Ivica, dobar dan vama. Dobar dan vama i svim slušateljima Radio Quirinusa. I Ivane, dobar dan vama. Dobar dan i također pozdrav svim slušateljima Radio Quirinusa. Dva vijećnička mjesta u gradskoj vijećnici sadašnje aktualne vlasti u gradu Sisku. Što je to u postocima ili u brojevima značilo prošle godine na izborima za vijećnike u gradu Sisku? Točnije koliko je građana grada Siska dalo vama povjerenje? Dakle, na prošlogodišnjim lokalnim izborima mi smo kao stranka grada Siska dobili 1307 glasova, otprilike 7,5%, što nam je omogućilo da imamo dva vijećnika u gradskom vijeću. Vi želite raditi na zadovoljstvo i tih 1307, ali i svih ostalih, kako bi se uvjeti za život građanki i građana grada Siska poboljšali, kako bi građani koji žive u gradu Sisku bili što zadovoljniji. Ništa bez laburista, tako se pričalo u gradu, razmišljajući o tome kome će ova dva vijećnika, točnije vas dvojica, dati više povjerenja. Da li onima koji imaju većinu u gradskom vijeću ili onima koji su u oporbi. Točnije, hoćete li podržati aktualnu gradonačelnicu i aktualne zamjenike gradonačelnice ili ćete sjediti u oporbenim klupama? Pa evo, kako su tekli, jer su bili pregovori? Pa pregovori nisu bili nešto intenzivni što se tiče ostalih stranaka na političkoj sceni grada Siska, kako ovih vladajućih iz vladajuće koalicije, tako i ovih oporbenih. Vrlo malo, dakle, mogu to slobodno reći. A mi smo kao organizacija politička, to naglašavam, politička organizacija, kroz svoja tijela, prije svega izvršni odbor, konzultirajući našu podružnicu, dakle županijsku organizaciju, donijeli odluku da ćemo na tragu potrebnih promjena, i naš slogan je bio u kampanji za lokalne izbore, promjene su nužne. Da li igrom slučaja slogan gradonačelnice, njihove koalicije bio je hrabro za promjene. Tu smo vidjeli i potrebu i na neki način željeli sinergiju da se te promjene stvarno dobre i dogode. I to je presudilo, tako da smo mi odlučili dati potporu izvršnoj vlasti, dakle gradonačelnici, ne sklapajući nikakve programske koalicije, jer su to sad već izrazi malo prostituirani, bit će slobodno reći. Dakle, na tragu želje za promjenama, na tragu 20-godišnje vladavine jedne opcije u ovom gradu, na tragu dosta destruiranog života u gradu Sisku što se tiče radnih mjesta, privrednih subjekata. Toga smo svi svjedoci. To nas je na kraju krajeva i ubacilo, da tako kažem, u politiku. Taj osjećaj nezadovoljstva, gledanje stalnog propadanja, jer većina naših članova nije bila politički aktivna ni u jednoj postojećoj stranci. Evo, ovo nameće odmah i sljedeće pitanje. Niste bili politički aktivni. Može li iziritirati ponašanje političara kroz 20 godina, iziritirati građana koji nije se bavio politikom, da jednostavno poželi početi baviti se politikom, a kako bi, jer čini se da je to jedini način, dao svoj doprinos u nekakvom promišljanju o boljitku života na ovim prostorima? Pa ja se sjećam kad smo imali kampanju za parlamentarne izbore, baš smo u ovom studiju snimali razgovore i tada sam rekao i danas sam tog mišljenja, politika nam određuje sve parametre koji utječu na kvalitetu života. Bog nam je dao predivnu zemlju, ali društveno uređenje nam nije adekvatno toj ljepoti. Čak
usudim se reći da je i kontra te ljepote. Mi smo ti koji sebi trebamo urediti da uživamo u blagodatima koje nam je Bog dao. Politika je tu ključni čimbenik i iritirani, ja osobno za sebe mogu reći, sa postojećim vođenjem politike, klackanje između dvije velike opcije i stalnim propadanjem, pojavila se treća, meni najdraža, najprihvatljivija kroz program Hrvatskih laburista, kroz ime i djelovanje našeg predsjednika do jučerašnjeg Dragutina Lesara, i to mi je dalo pogon da se idem uključiti, da idem na ulicu, da idem sa građanima razgovarati, da idemo pokušati promijeniti tu politiku. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Evo Ivane, možda sad pitanje vama. Hrvatski laburisti, Stranka rada na razini države su oporbena opcija s trenutno vladajućima, baš i nisu u nekim odnosima u smislu istog razmišljanja o njihovoj politici, o politici vladajućih na razini države. Gledajući lokalno, tu je priča sasvim drugačija. Vi ste osvjedočeni lokal patriot. U ovih godinu dana je li došlo do tih promjena koje ste očekivali i koje ste najavljivali da želite u predizbornoj kampanji? Teško je očekivati da se u jednoj godini promijeni sve ono što se do sada, a mogu reći, sustavno uništavalo ili možda nije bilo dovoljno dobre volje da bi se neke stvari popravile i pokrenule. Ono što smo mi, za što smo se zalagali prije samih lokalnih izbora, bilo je prije svega da se zaustavi rasipničko ponašanje i upravljanje gradskim proračunom, i sad nam se, mogu reći, čini da su u tom smjeru stvari se pomaknule na bolje, a između ostalog grad je došao u jednom trenutku, kulminirala je u gradu nezadovoljstvo i došlo je vrijeme kada se jednostavno trebalo promijeniti ili model ili samu vlast kako bi se ipak uspjelo iz tog gliba pomaknuti prema nekom boljem i ljepšem Sisku. Ono što sam ja kao Siščan i dečko iz prve ulice uviđao kroz zadnjih 20 godina, mogu reći jer imam već 35 godina, nisam se nikako mogao pomiriti s tim i to me nagnalo da se počnem baviti politikom, što prije nisam ni zamišljao. Uvijek sam promišljao politiku, ali jednostavno u te dve opcije velike nisam nikad našao neke svoje favorite. I sada, nakon svega, moram reći da mi je zapravo iznimna čast što mogu sudjelovati u kreiranju gradske politike. To sam uvijek sanjao o tome da neke moje ideje i mojih prijatelja o kojima svakodnevno razglabamo na klupi ili u kafiću, da napokon se mogu realizirati, i s te strane sam zadovoljan što mogu tim i malim komunalnim prijedlozima poboljšati život mojim sugrađankama i sugrađanima. Evo, iako zapravo cijelo vrijeme govorimo kako Hrvatski laburisti i Stranka rada, odnosno pojedinci ili veći broj ljudi koji su okupljeni u tu političku opciju, su zapravo bili godinama nezadovoljni politikama tih dviju velikih blokova, tako ćemo ih nazvati, SDP-a i HDZ-a. Ipak se u stvarnom životu dogodi to da se jednom od tih blokova, o bilo kojoj manjoj stranci je riječ, treba na neki način prikloniti, jer je to lokomotiva koja će povući možda i ovu priču manjih. Ta lokomotiva u gradu Sisku je SDP. Bila je na samom početku, kada se počelo govoriti o viškovima djelatnika u Sisačkoj gradskoj upravi, među građanima reakcija u smislu gdje su sada laburisti koji su protiv otkaza općenito, koji su za zapošljavanja, koji su za radnika, gledajući na državnoj razini, ali ako to spustimo dole, gdje ste vi u cijeloj toj priči bili u to vrijeme i kako je bilo vaše promišljanje? Pa tada smo javno istupali i po tom pitanju, ponovit ćemo. Nadam se da nećemo morati dugo vremena još u svojoj karijeri političkoj buduće, vjerujem da postoji budućnost svjetla za laburiste, odgovarati istim odgovorima na ista pitanja. Mi jesmo za rad, mi jesmo na strani rada u odnosu i srazu rad kapital, mi jesmo za radnička prava primjerena
civilizacijskim tekovinama i uvjetima u kojima jesmo, stanje u državi, pa tako i u gradu, je jako bremenito manjkom financija. Razloge zbog čega je to stanje takvo neću sada elaborirati, manje više svi naši sugrađani i sugrađanke to znaju. Višak uposlenika u gradskim tvrtkama je notorna činjenica, jer je model vladanja bio da se što više ljudi na neki način zbrine. Ja to ne mogu zamjerati prethodnim vlastima, jer je to bio njihov izbor. To nije najbolje rješenje, bilo je najsretnije da grad Sisak bude, nakon što je bio četvrti, čini mi se, industrijski po razvijenosti industrije gradova u bivšoj onoj državi veće, da se dovede u situaciju da pod zadnje vrijeme grad bude najveći poslodavac. To je za mene porazna činjenica. Ljudi nisu krivi koji su na taj način, ljudi žele živjeti. Dobili su na taj način političkim nekim milostima, da ne kažem knjižicama partijskim ili rodbinskim vezama, mogućnost ostvarenja svoje egzistencije. Da li je bilo potrebno? Da li je bila potreba za njih, za angažman? To je nešto što je upitno. I sada kad već imamo tu situaciju, mi smo se zalagali cijelo vrijeme da se sa što manje stresa, sa što manje potresa dogodi racionalizacija tog problema, tog broja po nama prevelikog zaposlenih u gradskim. Što znači sa što manje potresa? Pa dakle, imate situacije da sa smanjenjem plaće, smanjenjem koeficijenata, neki ljudi imaju rezervnu varijantu i ne žele za taj novac raditi na tom radnom mjestu, pa će sami odlučiti i maknuti se. I imamo situacija da nekima životna dob je pri kraju profesionalne karijere, da se mogu poslati da li u prijevremenu, da li u redovitu mirovinu. Dakle, to su neki modeli koje je trebalo razmatrati i način na koji smo mi pledirali da se pokuša riješiti. Je li to učinjeno? Pa mi smo imali najave od 44, mislim da se dobro sjećam, viška uposlenika koji će se riješiti i kroz razgovore, moram reći, jer obzirom da smo mi Hrvatski laburisti neko ko podupire izvršnu vlast, imamo privilegiju, imamo, i to smo i htjeli na kraju krajeva, mogućnost izravnog komuniciranja sa gradonačelnicom. Taj broj je bio sveden na nekih 27. Mogao je ići još niže, međutim tada je došlo do komešanja u gradskom vijeću, do onih prelazaka, ko se sjeća, ko ne, tako da je gradonačelnica odustala totalnog programa zbrinjavanja i nismo po tom pitanju neki učinak napravili. Ostao je status quo, manje više. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Kad ste spomenuli komešanje, bilo je komešanja u gradskom vijeću što se tiče predsjednika gradskog vijeća. Predsjednik gradskog vijeća iz redova Hrvatske stranke prava, gospodin Zdenko Koren, predsjednik podružnice ove stranke za grad Sisak, neko vrijeme obnašao je tu dužnost, više ne, do novog izbora predsjednika gradskog vijeća, a sada je predsjednik HNS-ov Ivan Čumbir. Vi ste kao prvi potpredsjednik obnašali tu dužnost. Je li to bila malo, ne možemo ju nazvati tako, stavit ćemo u znake navoda, mučna situacija voditi sjednice gradskog vijeća kada ste bili svjesni da je ipak bilo potrebno izabrati čim prije predsjednika vijeća? Pa ja vam moram odgovoriti da nije bilo mučno, bilo je zahtjevno. I zato i jesam u politici, zato sam izabran od građana da kvalitetno, na najbolji mogući način odradim svoj posao u skladu sa i zakonima naše lijepe i sa poslovnikom gradskog vijeća i statutom grada Siska, tako da nije bilo mučno, bilo je zahtjevno i ja sam dao svoje umijeće, mislim da sam korektno odradio tu zadaću. Da je do toga trebalo doći, po meni nije. Jedan od razloga koji ću se usuditi također javno reći je što imamo običaje nepisane ponašanja političkih izabranih ljudi koji su dugo vremena na sceni grada, koji su u puno mandata bili u gradskom vijeću, pa se neki
toliko su se saživili da su vladajući, izgleda ne mogu se ubaciti u film da su oporba, ne koriste tu poziciju na adekvatan način. A ovi koji su tek došli, izgleda su predugo bili oporba, pa nisu se najbolje snašli kako je to biti u klupama vladajućih, tako da na tom planu ja imam dosta primjedbi na jedne i na druge. Kako je evo gospodine Mlinariću, možda sada vama pitanje, vi niste bili ni u poziciji nekoga ko obnaša dužnost privremeno predsjednika gradskog vijeća, niti ste gradonačelnik grada Siska, ni zamjenik, znači vijećnik koji želi da malim sitnim pomacima unutar samoga grada Siska svakom građaninu bude bolje. Kakva je bila vaša komunikacija što se tiče tih prijedloga kao gradskog vijećnika sa vladajućima? Koliko je trebalo vremena da se eventualno prijedlozi i vas kao vijećnika Hrvatskih laburista Stranke rada stave u razmatranje? Imali ste puno prijedloga, dio njih je usvojen, prvi je bila Savska ulica. Kako je općenito ta komunikacija sa vladajućima? Savska ulica je bila naš kondicio sine qua non prilikom razgovora o podršci izvršnoj vlasti. Što se tiče moje komunikacije prema njima, moram reći da sam zadovoljan sam s obzirom na to da su relativno brzo rješavali one probleme koje sam uočio i koje mi naravno i građani dojavljuju kao i članovi naše stranke, našeg ogranka. Svjestan sam da nema novaca previše, ali novaca mora biti za sve u toliko da se ravnopravno i po dijelovima grada, firtlovima podijele te komunalne investicije. Za sad sam zadovoljan našom suradnjom, sve dok ja mogu pomoći sugrađanima, dok mogu utjecati na takve nekakve, neki će to nazvati sitnicama, po meni uređenje raskrižja na kojem se pa skoro svakodnevno događaju prometne nesreće je velika stvar. Ono što smo, neke smo novine uvodili, recimo Sisak će dobiti jedan park za pse, što je svakako jedna novina za Sisak, ali nije novina za veće i razvijenije gradove, a ja želim da Sisak teži takvim gradovima. Evo, sami ste spomenuli sitnice koje život znače, ali u gradu koji teško diše što se tiče broja nezaposlenih ljudi, u gradu koji je, gospodine Renduliću, spomenuli ste, bio središte industrije u ovoj regiji gdje su se slijevali brojni iz regije koji su ovdje radili, koliko zapravo jedan park za pse može kompenzirati situaciju da puno ljudi nema za kruh i za režiju? Pitanje prethodno vaše je bilo da li smo zadovoljni, odnosno kolega vijećnik Mlinarić, sa suradnjom sa izvršnom vlasti, i on je rekao u dijelu u kojem je zadovoljan. Što se tiče radnih mjesta, svakako da smo nezadovoljni, svakako da je previše privrednih subjekata u ovome gradu nestalo sa karte postojanja. Grad sa svojim proračunom, sa svojim ingerencijama izvršne vlasti nema neke velike mogućnosti otvaranja, stvaranja privrednih subjekata, otvaranja radnih mjesta. Po našem uvjerenju bitna je klima, ozračje koje u ovom gradu i bilo kojem drugom gradu se stvori da bi taj kapital koji je osjetljiva životinja, to svi znamo, imao volju doći. Tko treba stvoriti to ozračje? Da li svako od nas pojedinačno ili i gradska uprava? Najveća odgovornost za stvaranje te klime je na onome koji ima najveće ovlasti. To je izvršna vlast. Dakle, to je najveća odgovornost, ali ne samo na njima. Svi smo mi tu čimbenici. I pozicija, i ovi koji suportiraju poziciju, a boga mi i oporba. Ako se vode jalove rasprave, ako se dižu tenzije na kvazi ideološkim pitanjima, onda ta klima nije dobra i tu neće doći potencijalni ulagači. Oporba je često na svojim tiskovnim konferencijama u ovim našim emisijama navodila kako je nudila aktualna izvršna vlast, u ovom slučaju gradonačelnica, negdje na samom početku, prije otprilike godinu dana, suradnju i otvorena vrata svima koji imaju ideje za poboljšanje i te, nazovimo tako, atmosfere
u gradu Sisku, međutim vrlo brzo su ta vrata zatvorena, tako tvrdi oporba, i dijaloga više nema. Ne znam koliko vi možete iz svoje perspektive, samim tim što ste na neki način ti koji imate, već ste u jednom dijelu razgovora to rekli, sreću da možete razgovarati sa izvršnom vlasti. Što biste vi napravili ili možete li savjetovati, jeste li u poziciji savjetovati izvršnu vlast da možda više otvori vrata i oporbi koja ima konstruktivne prijedloge za razvoj ovoga grada? Dakle, ovo je pitanje koje je opet na neki način nastavak na nešto već rečeno. Mi smo u poziciji, kao neko ko podupire izvršnu vlast, da izravnije dođemo sa svojim prijedlozima u odnosu na oporbu. To je tako bilo i mišljeno i rečeno. Oporba ima neke prijedloge, na tiskovnim konferencijama uglavnom se to čuje, u susretima po gradu sa njima, sa svima komuniciram, vrlo rado se viđam. Također čujem da imaju želju, nastavak projekata, ne zaustavljanje, ne počinje svijet od nove vlasti. Ja sad imam dokaze od dječjeg vrtića na Zelenom brijegu do pročistača i još nekih projekata koji su započeti za vrijeme bivše te vladajuće garniture, koji se sada nastavljaju, poboljšavaju, idu ka završetku. Nisam u direktnoj komunikaciji, niti želim ja osobno, niti mi kao vijećnici Hrvatskih laburista biti poštari. Mada smo imali takvi ponuda, recite vi njoj. I rečeno mi nismo poštari. Ostvarite komunikaciju, dogovorite se, mi jesmo za razgovore, svakako. To je nešto apropo ove klime o kojoj smo govorili. Treba biti volja s obje strane i sad koliko je tu iskrenosti u iskazivanju, to je nešto što mi i s jedne i s druge strane, to je nešto u što se ja ne bi usudio miješati, davati ocjenu, jer niti imamo mandat za to, niti imamo informacije, niti imamo moć da to iskonstruiramo i isprovedemo. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Teško je napraviti racionalizaciju, a da vuk bude sit i ovce na broju. Međutim, dogodila su se nova zapošljavanja. Nova zapošljavanja koja nisu rezultat ulaganja u gospodarski razvoj. Nova zapošljavanja unutar trgovačkih društava, gradske uprave. Kakav je vaš stav o tome i je li vas se zapravo pita i mora li vas se uopće pitati, smije li se i može li se to raditi? Naš stav je o tome izrečen i na tiskovnoj konferenciji nakon prvih 100 dana aktualne gradske vlasti. Mi smo protiv klijentelizma političkog, novih uhljebljavanja. Sada nas se niti pita, niti mislim da nas se treba pitati za nešto što nije u ingerenciji nas kao vijećnika. Izvršna vlast postavlja direktore izravno, direktori rade sistematizacije, određuju koji broj ljudi im treba, koji profil ljudi, i u sklopu toga ja samo mogu izraziti vjerovanje da se to radi iz stvarnih potreba i da nema političkog klijentelizma u tome svemu. Svaki slučaj posebno istraživati nemamo ni moći, niti možemo to jednostavno provesti. Gospodine Mlinariću, svako trgovačko društvo u vlasništvu grada Siska ima svoju skupštinu, ima svoj nadzorni odbor ili svoje upravno vijeće. U kojim trgovačkim društvima vi kao stranka imate svoga člana ili nekoga tko može svojim mišljenjem, što ne znači nužno da bi to mišljenje moglo ili moralo biti presudno, utjecati u jednoj konstruktivnoj raspravi na donošenje odluke, recimo o sistematizaciji koja možda po vašem mišljenju nije dobro napravljena? Mi imamo svoje članove u određenim nadzornim odborima i upravnim vijećima, to su sad redom Sisak projekti, GOS, Komunalac, Autopromet, Vodovod, imamo u Narodnoj knjižnici i čitaonici Vlado Gotovac, u dječjim vrtićima. Na koji način možemo utjecati? Ja mogu
pričati iz svoje perspektive kao člana nadzornog odbora gospodarenja otpadom Sisak, koji je vjerojatno danas najproblematičnije situacije što se tiče financija. Čuli smo i kako je financijsko izvješće te tvrtke. I na taj način sam djelovao da sam prilikom sistematizacije se pokušao savjetovati i sa radnicima i sa predstavnicima radnika kako bi se našlo najbolje rješenje prilikom rješavanja tih njihovih situacija i pokušavali smo doista gledati i ponaosob u kakvom je stanju kakva obitelj i ne znam, nekakve druge okolnosti koje utječu na to kako bi se sa što manjim tegobama to sve izvršilo. I kakve su bile reakcije s druge strane? Koliko je to prihvaćeno, te sugestije? Pa prihvaćene su ono što sam ja savjetovao i koliko sam se mogao uopće umiješati u tu sistematizaciju, bilo je dovoljno da bi se osjećao zadovoljan s time što sam postigao. Gospodine Renduliću, imate li vi, budući smo svi čuli izvješća trgovačkih društava i ustanova u vlasništvu grada Siska kao politička stranka, ideju kako bi zapravo svima moglo biti bolje? Točnije, kako izvući trgovačka društva iz postojećih problema, je li bi trebalo stvoriti nekakav holding? Ja sad karikiram u cijeloj ovoj priči, ali postoji li po vašem mišljenju ili po mišljenju vaše političke stranke nekakav model za daljnje djelovanje? Pa imamo mišljenje o tome na tragu ovog vašeg pitanja. Bilo bi najproduktivnije da se sva trgovačka društva u vlasništvu grada stave, da uvjetno kažem, pod jednu kapu. Holding, da li je to primjerena riječ? Nešto što će možda građani najbolje razumjeti. Eto, u tom kontekstu se može to reći. Čak u razgovorima sa iskusnim djelatnicima, nekadašnjim direktorima, imam informaciju da postoji već projekat osmišljen, na papir stavljen, ali oni nisu imali snage i volje to sprovesti u djelo. Na nama je u budućnosti da u tom pravcu guramo politički i mi ćemo to kao stranka Hrvatski laboristi raditi. Zbog samih izvješća za 2013. godinu mišljenja sam da treba dobro razlučiti šta je bilanca naslijeđena, koji je trend kojim se krenulo i zavisno od tih parametara ćemo doći do odgovora kada možemo krenuti ka objedinjavanju zdravih i blizu nule što se tiče poslovnih rezultata tih gradskih društava. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Pa u zadnjih godinu dana, kako je kolega Mlinarić rekao, raduje nas što vidimo da je prestalo rasipanje novca iz proračuna. Tu su najveći efekti ove promjene u vlasti vidljive. Neka trgovačka društva pod vodstvom svojih novoimenovanih direktora su jako dobro se uhvatilo u koštac sa problemima i imaju vidljive rezultate. Želimo da sva trgovačka društva u tom pravcu se orijentiraju i što prije postignu te rezultate. Negativno osjećanje je sama klima političkog djelovanja u gradu Sisku i to smo već naglašavali i upozoravali. Grad hrvatskih pobjeda ne zaslužuje biti grad hrvatskih podjela i vidimo tu dosta aktera koji su spremni na podjele, a ne na kompromis, dogovor, uvažavanje u korist svih nas koji ovdje živimo i ovog našeg grada koji volimo. Čime sam zadovoljan? Pa kao što sam već prije istaknuo, zadovoljan sam time što se uvažavaju oni problemi koji uočavamo u gradu i što se rješavaju i s te strane mogu reći da ću i dalje nastaviti u tom tonu i dalje se baviti komunalnim problemima. Čime sam nezadovoljan? Pa nezadovoljan sam time što se jako lako servira i vrlo lako se prihvaća podjela
crveni i crni. Raspravlja se na gradskom vijeću o ustašama i partizanima. Reći ću, gledam i ne vjerujem. Jednostavno ne mogu vjerovati da se još uvijek umjesto o Sisku u 2045. govori o Sisku u 1945. Na taj način se nećemo maknuti nikuda i vrijeme je da svi stavimo glave skup, što bi se reklo, i da doista rješavamo konkretne probleme kojih je pregršt u ovom gradu, nažalost. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Festival Željezara je digao na noge brojne. Političare ne želimo komentirati jer govorili smo i jedna i druga strana ima svoj stav. Oni koji su nešto odlučili, a izvršna su vlast, naravno da će oporba to kritizirati, to smo već postali toga svjesni. Međutim, o tim su stvarima počeli pričati i građani grada Siska kada čuju vidljivu, jasno izraženu i poznatu cifru od 200 plus 50.000 kuna, 200 iz gradskog proračuna, 50.000 donacije iz Ministarstva kulture. Dakle, kakav je vaš stav o tom trošenju novca, gledajući da ste pohvalili racionalizaciju u trošenju proračunskog novca u ovih godinu dana? Gdje smo ovo stavili sada? Kulturna scena grada Siska je izrazito bogata. Tome zajedno sa vama, gospođo Karmen, možemo posvjedočiti jer se srećemo na otvaranjima, zatvaranjima i stvarno ovoga puno tih događaja. Da li je to nešto što je u ovom vremenu adekvatno mogućnostima? Ne usudim se komentirati jer po meni je to već u sferi ukusa. Zamjerit ću se kulturnjacima ako kažem da bih ja više volio da se jedan dio tih novaca usmjeri u komunalna pitanja. Kao što bi se zamjerio sportašima ako bi rekao da bi se dio novca koji njima ide mogao još smanjiti u odnosu na prethodne godine, kako je to bilo, za račun kulture ili komunalnih djelatnosti. Tako da je nezahvalno komentirati to pitanje. Diskrecijsko pravo tu nije nešto što postoji, ali i postoji. Ne možemo dati odgovor na svako pitanje jer ne odlučujemo u svemu. Mislim da će vrijeme dati najbolji odgovor na to i da će i birači dati svoj odgovor na to. S vremenom će se pokazati nekakva bilanca tog festivala i u svakom slučaju Sisak je, kao što je kolega Rendrović rekao, grad prebogat i kulturom i poviješću i treba podržavati sve te aktivnosti, ali ono što me žalosti u prošlom vremenu što svake godine nestane jedan sisački kulturni događaj. Ovdje kulturni događaji dolaze zorom i nestaju sumrakom, tako bih se usudio reći, i to je ono što treba promijeniti. Sisak je grad bogate povijesti, Sisak je grad tradicije i u Sisku moramo uspostaviti tradiciju svih događaja, a ne kako se koja vlast promijeni, da se tako i događaju nova kulturna događanja. Hvala vam lijepa na sudjelovanju u emisiji Bez cenzure i do nekog novog susreta. Želimo vam uspješan rad u Gradskom vijeću grada Siska. I mi se vama zahvaljujemo i još jedanput pozdravljamo i vas i sve slušatelje Radio Klirinca. Hvala i srećan pozdrav svima. Bez cenzure, jer građani trebaju znati.